Dobar dan, ja sam Mato Štefanac, član sam informatičke grupe i danas ću voditi intervju mjeseca studenoga. Nalazimo se ispred područja škole za djecu s teškoćama i današnji intervju ćemo obaviti unutra. Naš današnji gost je voditeljica područne škole za djecu s teškoćama, profesorica Katica Bratanović. Dobar dan. Dobar dan. Po struci ste defektolog. Možete li nam reći tko su defektolozi, što radi i čime se bave? Defektolozi su učitelji koji rade u organizacijama odgoja i obrazovanja za djecu s teškoćama. Znači, oni su učitelji, a djeca s teškoćama su uključena u obrazovanje u tim školama. Puno ljudi vaš posao defektologa smatra teškim i napornim i zahtjevnim. Možete li nam reći zašto ste se u životu baš odlučili raditi posao defektologa, a ne, na primjer, učitelja? Pa ja sam odavno znala da želim biti učitelj, da želim raditi u školi, a za posao defektologa opredijelila sam se na početku studija. To mi se činilo nekako najprivlačnije, to me interesiralo i tako sam upisala. Tada se to zvalo Fakultet za defektologiju. Vi, pedagog, ste jedini savjetnici u našoj školi. Jeste li ponosni na svoje napredovanje u zvanju i kako ste do njega stigli? Pa, nakon mnogo godina rada, nakon mnogih aktivnosti u školi i izvan škole, čini se nekako logičnim da čovjek i napreduje u svojem zvanju, da ulaže u sebe, u svoje obrazovanje i na taj način je i postignut status savjetnika. Voditeljica ste područne škole za djecu s teškoćama. Molim vas da nas upoznate s vašom školom. Područna škola za djecu s teškoćama radi u sklopu škole Grgura Karlovčana Đurđevac. Ove godine imamo 42 učenika, imamo 6 razrednih odjela, odnosno 6 grupa učenika u kojima se radi u kombinaciji i imamo 2 grupe koje su za djecu s većim teškoćama. Imamo 7 zaposlenih i imamo logopeda koji radi i za našu školu i za učenike sa teškoćama, odnosno za cijelu matičnu školu i za učenike s teškoćama. Škola obrazuje učenike od 1. do 8. razreda. Naš program je nešto drugačiji nego što je u redovnoj školi, a grupe rade pretežno na odgoju i obrazovanju i osposobljavanju učenika za samostalan rad i život. Kojim dostignućima ste posebno ponosni u svojem radu i u radu vaše područne škole? Rad u našoj školi malo je drugačiji nego drugdje. Mi teško da se možemo nekakvim velikim rezultatima, trenutnim, brzim ponositi. Naš rad je dugotrajan, strpljiv, polagan, a silno smo ponosni na postignuća naših učenika. Naravno da u njih moramo uložiti mnogo truda, mnogo rada i mnogo vremena, tako da smo ponosni i na te male pomake i puno ulažemo da bi rad bio što bolji i da bi rezultati bili što bolji. Možete li nam nabrojiti nekoliko primjera vaših bivših učenika, što oni sad rade? Posjećuju li vas? Naši bivši učenici se djelomično uključuju u strukovnu školu u Đurđevcu. Tamo se obrazuju za pomoćne kuhare i slastičare. Neki se zapošljavaju u zanimanjima koja su njima primjerena, drugi ostaju kod kuće. Tako da je različit put nakon završetka osnovne škole. Često nas učenici posjećuju, rado se vraćaju u našu školu, a nama je to osobito drago jer smo dosta vezani uz njih. Puno vremena i aktivnosti provodimo zajedno, pa nam je naravno drago ako se susretnemo, da li u školi ili izvan škole. Nije tajna da se na djecu s teškoćama često zaboravlja. Kakva su vaše iskustva? Ja ne bih rekla da se na djecu s teškoćama zaboravlja, puno ovisi o nama kako ćemo mi prezentirati naš rad, gdje ćemo se sve pojaviti, što ćemo pokazati od našeg rada. Naravno da nema sredstava koliko bismo mi željeli, ali u okviru mogućega
Mi nastojimo što više pružiti našim učenicima, tako da svoj rad pokazujemo, javljamo se na različite aktivnosti i tu se osjećamo uvijek dobrodošli, dobro prihvaćeni, tako da mi se ne osjećamo da nismo prihvaćeni, da se na nas zaboravlja. Mislimo da se na nas ne zaboravlja jer ima puno ljudi koji nas vrlo rado posjećuju, pomažu i vide naš rad i cijene naš rad. Što bi po vama trebalo omogućiti vašim učenicima u školi, a što trenutno nemaju? Nešto što nama ove trene najviše nedostaje, to je jedna prostorija u kojoj bi bila nastava tjelesno-zdravstvene kulture i u kojoj bi se odvijale naše aktivnosti, na primjer priredbe, druženja sa roditeljima, u kojoj bi pozivali goste koji nam dolaze u školu. To nam je najveći problem jer takve prostorije nemamo. Osim toga, bilo bi jako dobro kad bi mi mogli za učenike organizirati i produljeni stručni postupak, znači da nam učenici i nakon nastave ostanu u školi, da im omogućimo aktivnosti i da tek nakon 2 ili 3 sata poslije podne idu svojim kućama, ali probat ćemo u dogledno vrijeme i neke od tih stvari poboljšati i da naši učenici mogu imati i te aktivnosti. Želite li nam nešto poručiti za kraj? Želim poručiti svima koje zanima naš rad da mi vrlo rado pokazujemo svoj rad, otvoreni smo za posjete, za suradnju, veseli nas kada netko dođe i posjeti nas u školi. I samo bih rekla da uz Dan invalida pripremamo aktivnosti koje želimo pokazati široj zajednici. To radimo u okviru našeg Dana otvorenih vrata, gdje ćemo pokazati svoj rad, uključujući roditelje i sve suradnike koji su i do sada radili s nama. Pa ujedno pozivam sve zainteresirane da nas posjete 2.12. u našoj školi, jer je tada taj naš Dan otvorenih vrata. Hvala vam na svemu i dalje vam želimo puno uspjeha. Hvala lijepa.